Daruite, daruite, Iulia, Selena.
Dobar večer, dobri ljudi. Rekli su nam, evo na samom početku, naši kudovci, i onda nas odmah uveli u Zagorje. Stvarno je u Zagorju veselo, bit će nam večeras veselo. Stoga mi je jako drago da ste u takvom broju došli na ovo naše zajedničko inventarsko slavlje i na ovaj svečani tradicionalni koncert Kuda Petar Bradović svojemu gradu za inventar. Doći nekome na inventar moraš biti pozvan, a vi ste pozvani, i moraš ići k dragoj osobi, a naš grad ima li nešto draže od našeg grada? Ja sam sigurna da nema. Međutim, ovo današnje slavlje ima nanizanih nekoliko godišnjica. I to moram čitati da ne bi neke zabila. Dakle, uz dan grada i blagdan Đurđeva, naši kudovci slave večeras zajednički s vama 200 godina rođenja Petra Preradovića, 145 godina od osnivanja Tamburaškog i pjevačkog društva u Đurđevcu, 40 godina obnovljenog grada i 20 godina osnutka ženskog vokalnog sastava Đurđevčice. Nisu li to dobri razlozi da pozdravimo ih pjeskom? Lijepo i za pljesak i za večerašnji dolazak, a hvala lijepo i naravno našima koji su nam trenutno evo sad gosti, kao što su evo bake naše i naši dedi i tate i mame i svi vi naravno, pa bi ja evo ako mi dozvolite pozdravila s radošću da nam je u sve ove obaveze i sve ovaj program i sve ove goste koji ga čekaju i svih ministarstava i koje kuda našeg saborskog zastupnika i predsjednika gradskog vijeća, gospodina Željka Lackovića. Gospodin Lacković. Naravno, pozdravljam i gradonačelnika grada Đurđevca, gospodina Hrvajančija, koji ga naravno prati. Članovi vijeća su tu, tu su i naši slavodobitnici, dobitnici javnih priznanja, naš gospodin Andrija, dobitnik nagrade za životno djelo. Tu ste dakako i vrlo važni svi vi koji podržavate naše večerašnje izvođače. Kažem, doista je vrlo važno kad nekome, najvažnije ja mislim, kad nekome pokloniš svoje slobodno vrijeme. Ima li išta važnije od toga? Kad nekome pokloniš svoje slobodno vrijeme, mislim da nema nešto važnije. To slobodno vrijeme možeš potrošiti na bilo šta. A ovi ljudi koji su vam večeras pripremili program, svoje slobodno vrijeme praktički posvećuju nama, svojem gradu. Danas ćemo ih dakako vidjeti uz ove visoke obljetnice, pa ja bih na samom početku molila našeg gradonačelnika da pozdravi vas, ali dakako izvođače, gradonačelniče. Dvije reči može, dvije rečenice, ne dvije reči, bilo bi prekratko. Dobro večer, dragi ljudi. Evo, ja vas sve pozdravljam, kažu da šećer uvijek dolazi na kraju, pa evo danas, nakon dana prepunog događanja i manifestacija, imamo ovaj predivan koncert koji KUD već tradicionalno poklanja svojem gradu za inventar. Ove obljetnice koje nam je Anđela spomenula su svakako vrijedne i nešto čime se možemo pohvaliti i zbog toga ja želim zahvaliti svim sadašnjim članovima KUD-a, a isto tako i bivšima i svima onima koji odvajaju svoje slobodno vrijeme i na ovaj predivan način čuvaju kulturnu baštinu i čuvaju tradiciju ne samo našeg grada, nego cijelog našeg kraja. Ja vam evo svima skupa želim sretan dan grada i da uživamo u večerašnjem programu. Svako dobro. Moram spomenuti još jedan put da tih 145 godina kako u Đurđevcu djeluje Tamburaško i pjevačko društvo i 40 godina, znate, ratovi, pa se to moralo nešto malo stati, ali i 40 godina kako je taj rat obnovljen. Dakle, to su vrlo visoke i vrlo značajne obljetnice. Zašto to tako dugo traje? Zato što naši kudovci uvijek kreću od najmlađih. Na mladima svijet ostaje
I naši Pudovci rade tako. Pa onda oni kreću od vrtića, pa onda idu u školu, pa onda imaju niže uzraste, sve tamo do pravih seniora. A i njih ćemo večeras vidjeti. Dakle, idemo mi sada u dječji naš inkubator. Idemo mi u vrtić Maslačuk, oni krasno plešu, imaju svoju malu folklornu etnoskupinu, njeguju našu tradiciju. A kad već, danas sam oko obilježavanja Dana grada puno čula tih inkubatora i bomo dobili, ja ne znam jeste čuli, bomo dobili i poduzetničkog inkubatora gdje budu rasli pak poduzetnici, oni su nam isto tak bitni. Naši dečki, Lacković i Hrvoje vuku velike novce tu i sva sreća da vuku i bomo imali i poduzetnički inkubator, a njega ostavimo za malo posle. Idemo mi sada u ovaj dječji, folklorni, plesni, raspjevani, najljepši inkubator u vrtić Maslačak. Idemo sad prvo njih vidjeti, onda ćemo osnovce vidjeti. Zvolite. Yeah.
ja mislim da nema ništa ljepše. I sad nam je zapravo jasno zbog čega ta duga tradicija, duga 145 godina folklora i pjesme i plese živi u našem gradu. Raste u vrtiću već, ali raste i u osnovnoj školi. Sad ćemo vidjeti kako, moram vam reći, teta Dubravka Markovicova, malo veća teta iz vrtića, to je bila Dubravka Markovica, ona ima još naravno i Dijanu Poltekovića Tkalece, isto tako, ali sad ćemo mi vidjeti da se i isto tako u osnovnoj školi pod vodstvom Monike Rukčić također rade prekrasne stvari, pa idemo pozdraviti, a zamislite dok škola dobila sad kako opremljena sa svim tim modernim fasadama, dobije još proširenje, pa bi imala zaprto dvorište, nego sve pod krovom, kako onda tek budu mogli vježbati. Sad nemaju baš uvjete, nemaju niti jednu smjensku nastavu, ali dok to već drugo leto bude, mislim, gdje im bu kraj. Idemo ih pogledati i pozdraviti. Yeah.
osnovne škole Grbu Karlovčane iz Đurđevca. Oni će za koju godinu, možda već za 2-3, biti članovi KUD-a Petar Radović. A ovo sada što ćemo vidjeti, oni već izlaze, oni su bili polaznici osnovne škole Grbura Karlovčana. A sad ćemo ih vidjeti, od naše vrle tamuraže, u pokuplje. Oni nas dakle vode u pokuplje. Sad ćemo vidjeti njihove plesove koje su, imaju značajke alpske i panonske plesne zone. Pleše se u paru, samo da vam to malo pojasnim. Zatim se pleše individualno, kao zastavničar i četvorkama. Najstariji plesovi ovi su, koje izvodi se već od kraja 19. stoljeća, a to je drmeš, rumba čak, nisam ni znala da se rumba pleše u pokuplju, pa onda repa, pa oberštajer, pa turski marš, pa šmička, pa polka i tako redom. Posebno se ističe rozgajnje, to je vrsta pjevanja uz drmeš ili uz rad u polju, da bi se skratilo vrijeme posla. Sad ćemo vidjeti cijeli naš ansambl u prekrasnim nošnjama. Dakle, oni su nekad bili polaznici osnovne škole, a sad su članovi KUD-a Petar Radović. Izvolite.
Stvarno treba ići tamo, ali najbolje da mi ostanemo doma. Ja znam, svi smo bili u školi i ja sam sigurna da bi ova gospona kojega imamo tu iznad svih u pozornici poznate, jel' tak? Taj gospon je Petar Preradović. Evo, ove godine ja sam čula, sigurna sam da ste i vi čuli, da se jako priča o 200-godišnjici njegova rođenja i evo, ovo je prilika da i mi to na neki način obilježimo. Dakako da ćemo to obilježiti, vi znate i ovu njegovu pjesmicu, je li tako? Bože mili, kud sam zašao, noć me stigla u tužini. Dakle, putnika znate, ili onoga, ljudskom srcu uvijek nešto treba. Zadovoljno, nikad posve nije. Čim željenog cilja se dovreba, sto mu želja opet iz njih klije. Međutim, ja ne znam baš to tak, pogotovo putnika. Ja mislim da putnika moraju dečki recitirati, ali ja znam koga zna dobro. Nešće koji je rođen malo dalje od Preradovića, koji je tam živi s njim, dobro nije rođen pred 200 let, ali ja znam da sve o Preradoviću znam i neke pikanterije koje nigdje ne pišu, ne budete to našli ni s knjigama, to se djeca ne uče, ne budete našli ni na Wikipediji, ali ima neko ko to zna. To je naš vrli deda iz Legenda o Picokima, to je naš Želimir Hrvatić, on sve zna o Petru Preradoviću, ali si, prvo molim Želimire putnika, ako je moguće, za čitavu. Ja ne znam zapravo čemu sam ja tu došao, vi ste to tako lijepo zrecitirali, lijepo vas je i slušati i gledati. A kad me već najavila, ja sad hoću neću moram krenuti sa putnikom, onda budemo malo i pričali. Bože mili, kud sam zašao, noć me stigla u tuđini, ne znam puta, ne znam staze, svud go kamne noge gaze, trudne noge po pustini. Još noćišta nijesam našo, sjever brije snježnog brda, tuđincu siromaku još je veći mraku, mraku, još je tvrđa zemlja tvrda. Naokolo magla pada, zastrta je mjesečina, ne vidi se zvijezdam traga. Majko mila, majko draga, da ti vidiš svoga sina, da ti vidiš njega sada okružena bijedom svega, ti bi gorko zaplakala, ruka bi ti zavrtala od žalosti grleć njega. Zašto nijesam tebe slušao kad si meni govorila, ne idi sinko, od matere, koja mekan leža iz tere, tebi usred svoga krila. Ne idi, sinko, drago dijete od krova očinskoga. Tuđa zemlja ima svoje, ne spoznaje jade tvoje. Tuđa ljubav ljubi svoga. Govoreći s tobom tako, kako li bi jednoj klima koju spazi iznenada, umoreni putnik sada i zakuca na vratima. Otvarajuć sve polako, pitaju se tko će biti. Glavu pruži jedna stara. Daj u ime Božjeg dara, bako, meni prenoćiti. Ne znam gdje sam kuca, zašao noć me stigla u tuđini. Ne znam puta, ne znam staze svud go, kame, noge gazde, trudne noge po pustinji. Još noćišta
nijesam našao. Sjever brije snježnom brda, a tuđincu siromaku još je veći mraku, mraku, još je tvrđa zemlja tvrda. Naokolo magla pada, zastrta je mjesečina, ne vidi se zvijezda traga. Majko mila, majko draga, primi potkrov tuđeg sina. Primila bih tebe rada, ali vidiš, tu ispavljaju tri mi sinka i tri kćerce, koji cijelo majke srce i svu kuću ispunjaju. Ni daleko već do dana, već pozdravlja pjevac vile, dok zagrije danak Božji, malo vatre bar naloži da otopi smrzle žile. Vatra mi je zapretena, drva nemam skoro ništa. Ono malo što je unutra, treba mojoj djeci sjutra kad se skupe kraj ognjišta. Za tuđinca ništa nemaš, tuđa majko kad te moli, tuđe dijete tvoje nije. Ti mu grozne suze dvije, ni za lice kapnu dole. Gdje su ruke tvoje majke, sada skupe suze sina, gdje koljeno da počine? Gdje je tvoja domovina? Koda su mu grči ljuti, ti mi riječi srce stisli, sam ukočen putnik stoji. Leden znoj mu čelo znoji i otimlje mozgu misli. Al oči mu uzdignute, okrenu se ojo namo, gdje od drage domovine svako jutro sunce sine, tamo željom hiti, tamo. Tebi opet duša diše, tebi opet srce bije domovino, majko sreće, tebi opet sin se kreće, od radosti suze lije. Primi opet svoje dijete, do vijeka će tvoje biti, ljubi tebe svako doba. U tvom polju daj mu groba, tvojim cvijećem grob mu kiti. Hvala. Ne moramo se patiti, je tako? Ja sam ovu pjesmicu prvi put recitirao 1968. godine ispred kuće Petra Preradovića na obilježavanju 150 godišnjice rođenja Petra Preradovića. I sad sam se samo malo podsjetio dok smo to včera ili prevčera rekli. Malo ponovio. Dakle, dobar učenik pamti, naravno, i ovo je doista trebalo zapamtiti. Dakle, Milirac koji pjeva u hrvatskom jeziku, sigurno ste to učili, nećemo o tome, ali možda nešto želim i reći što ne znaju naši evo gosti tu na ovom imendanskom slavlju. Naše dame već čekaju, ja znam da vi znate da je pjesmu Miru miru iz srce moje također Petar Preradović napisao, ali prije nego je čujemo i čuti nešto, zbog čega je Đurđevac toliko vezan uz njega? Kakve veze ima praktički, on je rođen u Grabrovnici, kakve veze Đurđevac, dobro u Grabrovnici, nekada bila dio naše općine, smo bili prava velika općina, jel da? Ali, dakle, kakve veze ima Đurđevac sa Petrom Preradovićem? Pa ovako. Ivan Preradović, otac Petra Preradovića, bio je štražmestar, odnosno podoficir u 6. Đurđevačkoj pukovniji. Dakle, on je službovao u 6. Đurđevačkoj pukovniji i u Grabrovnici se rodio Petar Preradović. Pero je išao u školu u Bjelovar, ali je 2 godine išao u školu u Đurđevac, a stanovao je kod Brauna. S tim da je često odlazio na Braunovu pustaru, često je odlazio na Đurđevačke pjeske, a s obzirom da su sve njegove pjesme vezane uz neke njegove događaje, to su pjesme, nemamo sad vremena, ali možemo ih reći, Dvije ptice i zmija potječu upravo u korijene Đurđevačkih pjesaka. Zatim, Petar Preradović je gledao zvijezde, možemo reći da je bio astronom, on je donio prvi teleskop
iz Beča u Podravinu i sad se tu nalazi. Još jedna stvar, ova slika koju vidite, ta slika je, tu sliku je fotografirao prvi zagrebački fotograf profesionalni, Franjo Pomer, i kupili smo ju pre svojih 60 godina za Preradovićev muzej, moj otac je kupio. Dakle, puno toga je vezano uz Đurđevac, uz ovu Podravinu, uz Petra Preradovića. Neću više, ako bude trebalo, budemo kasnije, jer vidim da cure sam mokajne za popevnju. Hvala. Koji je ušao u školu, u zgradu u kojoj smo i mi neki koji smo iz prošlog stoljeća isto išli tamo. A ove prekrasne dame koje vidite, ove crne su Đurđevčice, a ove bijele su Katarinčice. Naime, one se nažalost ne zovu Katarinčice, ja bih najradije sad danas prekrstila da budu Katarinčice, nego se zovu Katarine, pa ćemo čuti ih zajednički u pjesmi Petra Preradovića, Miruj, miruj srce moje.
tamo 1998. godine Kristina Benko Markovica, nije bila Markovica, Kristina Benko, skupila svoje cure i rekla je, imam grupu koja krasno pjeva. Kad bi mi to mogli nazvati? A ja kakva sam strašno taj svoj Đurđevac zahaklana i lokalno orijentirana, ja sam rekla, gle, ne bremo se nikada drugače zvati nego Đurđevčice. I ja sam zapravo, one su mene posvojile, ja sam njihova kuma. Jel' tako? Ja sam njihova kuma. Moram vam reći da sam jako ponosna na svoju kumčad kao najljepši i najglasniji prezentator grada Đurđevca. Ja sam sigurna se slažete da su doista prekrasne i gdje god nas idu, gdje god idu stvarno na najljepši mogući način me predstavljaju. I to već 20 godina. Stvarno prave promicateljice i čuvarice naše glazbene tradicije. Obrađuju naše pjesme, pjevaju naše pjesme, dakako imaju autorske pjesme, pjevale su od Arsena sa svim drugim zvijezdama nižega malo ranga naše estrade, bile na svim festivalima ovoga kajkavskoga ozračja, od Pitomače, Krapine i tako redom. Mislim, doista se možemo na njih biti ponosni. Ja sam jako ponosna, a sigurna sam dok ih je čujemo, a sad ćemo ih čuti u tri pjesme. Evo, to je njihov mali poklon za sve vas povodom njihove 20. godišnjice rada. Molim vas lijepo da ih još jednom pozdravim. Bye.
Kristina Benko je postala Markovica, Kristina Benko Markovica, profesorica glazbe, zamjenica gradonačelnika i već ima u vrtiću jednoga klinca, on je plesao, to je bil plavi, a onaj mali plavi koji je pun ritma, to je njezin. To smo ga sigurno zamijetili. A veliki Markovica sad nam bu pokazao kak tamburaši sviraju Đurđevičke fele, pa idemo napraviti jedan mali intermezzo. Thank you.
dobre Đuđevečke fele. A ja sam sigurna da su sad već za nastup spremni članovi nižega uzrasta Kuda Petar Bradović. Dakle, vidi smo male folklaraše iz Vrtića, pa onda iz osnovne škole Grgura Kalučana i sad su svi ti klinci iz Vrtića, iz osnovne škole već malo prirasli i došli su u niži uzrast Kuda Petar Bradović s jednom lijepom podravskom pričom, pa lijepo molim da dođu pred vas. Divna,
Već druge godine za Đurđevo, za svečani koncert svojom gradu za Ikendan, njih ćemo vidjeti u prvoj postavi, neke od njih, Davida sigurno. Možemo dalje, jel tako, baš su slatki i jako sigurni. Stalno se moramo podsjećati na tih 40 godina od Novigradskog grada i 145 godina plesa i pjevanja u Đurđevcu, što nije svakako mala godišnjica, ali moramo se podsjetiti još malo te 200. godišnjice, možda još bolje rečeno od toga velikoga Petra Brajdovića i naše veze s njim. Želimire, hoćete nas kratko podsjetiti sa posebnostima, niste baš sve rekli, samo kratko i zanimljivo. Malo, čuli smo pjesmu Miruj, miruj srce moje, a rekao sam, sve njegove pjesme imaju temelj na nekim događajima. Ta pjesma Miruj, miruj srce moje ima temelj na njegovoj velikoj zaljubljivosti. Naime, vjerojatno, neki znaju, neki nisu, ne znate, ali Petar Bradović je 3 puta se ženio, imao je 7 djece. Sa prvom ženom imao je 4 djece, a ona je umrla u 27. godini. A nakon toga je oženio drugu ženu s kojom imao 1 dijete, a ta žena ga je oslobodila bračnih dužnosti, za protučinidbu je dobila uzdržavanje za sebe i za dijete, tako da se on mogao oženiti i 3. puta. A od treće žene, od dijete, je opet imalo svoju curicu i ta curica je napisala austrijsku himnu. Paula Preradović, to je unuka Petra Preradovića. A inače je, zamislite, taj dječak koji je došao iz Podravine u Bečko Novo mjesto, dijete bez ikakvog zaleđa, koje je postalo
veliki general, major po cijeloj Europi je putovao, a zabilježeno je da je 16 dana sa svojom regimentom u Mlecima radio na populacijskoj politici. Dakle, imali su jedno odsustvo, jednu veliku akciju, 16 dana su hrvatski vojnici bili u Austriji i tamo se malo provodili. Interesantno. A prvu pjesmu, evo ja ću završiti sa prvom njegovom pjesmom. Njegova prva pjesma je nastala u Bečkom Novom Mestu, napisana je na njemačkom, a inspiracija mu je bio požar u Bečkom Novom Mestu. Dakle, nešto slično kao neka Neron. A inače, evo, moramo reći, zaista imamo tu čast da smo na ovom teritoriju gdje je bio Petar Preradović i on se uvijek rado vraćao tu, bio je vrlo poznat Ilirac, a već 30 godina nakon njegove smrti u Đurđevcu je osnovano kulturno-umjetničko društvo koje je tada uzelo njegovo ime, dakle kulturno-umjetničko društvo hrvatskog pjesnika Petra Preradovića 1902. godine i od tada stalno to regenerira. Evo, hvala. Hvala želimo za ovo posjećanje. Negdje s nama je trebao večeras biti i Nikola Cig. Poznati je povjesničar, čovjek koji priprema doktorat iz povijesti, čovjek koji nam je isto tako mogao nešto drugo reći o Petru Preradoviću, ali ja mislim da smo dovoljno rekli za ovu njegovu obljetnicu i za večerašnji dan. Mi smo u pjesmi Miruj srce moje Petra Preradovića vidjeli Katarinčice, one bijele dame naše, Katarine se one zovu, one djeluju već 3 godine, dio su ovog časnog kuda Petra Preradović kao njihove seniorke, ali to tako izgleda, one su vrlo živahne, vrlo mlade, vrlo lijepe i njih ćemo sada čuti u 3 prekrasne pjesme. Ja ne znam da ih najavim, ali da znate kakve one imaju starogradske pjesme, imaju baladike, šansone, ali imaju i nešto moderno. Evo recimo sad, on će sad taj svoj repertoar i presjek repertoara pokazati u pjesmi Jedno jutro ja uranih, onda Noćna muzika i Život nije siv. Pa idemo ih pozdraviti. Tamburaši budu došli, ide prvo Podravina, takim je zgodnije, pa će onda ići Katarinčice. Dobro, idemo sa Podravinom, jer je Podravina spremna, dakle nastavljamo s Podravinom. Spremna, Kristina je tu, mislim da će to biti lepa, tanka konoplica. Biće to stvarno pjevanje o ženskim i muškim radnim običajima Đurđevačke Podravine. Sela sam Lenek, lepa, tanka konoplica, podeli krano, nema sreća što su ljubičice i na kraju naravno tanka. Thank you.
Ali moram vam reći jednu važnu stvar, da je ovo bila autorska koreografija Kristine Benko Markovica, kojom je ona osvojila drugu nagradu na festivalu folklorne koreografije u Bjelovaru, i to u veljači ove godine. Evo za ovu nikakvu. Lijepa stvar dogoditi ove godine za vrijeme Picokijade. Vi znate da mi ove godine slavimo 50. legendu Picokima i 10 godina kako Đurđevac ima titulu Edena Europske destinacije izvrstvenosti. A upravo tim povodom 1. srpnja naše Đurđevčice negdje u Stari Grad, još ne znam za tu pozornicu, imat će svečani veliki koncert uz tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije. I to su nas uvijek. A naše prekrasne dame i katarinčice
i njihove voditelje i pijanista i prekrasni, da, naravno, i Jedno jutro ja uranih, noć muzika i život nije cilj.
više zašto bježati. Oblak je moj dom, oblikuje ga po svom, dosadno je kretati se po. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovaj nulaj besmislici pripadam. Sve crno, sve je bijelo, ali život nije svi, sve dobro dok si zdrav i dok si živ. Zašto svijet još nije tvoj? Sve mu tražiš oznaku i broj. Svako ti je loš, a ne poznaješ ga još. Svakog svrstavaš u neki koš. Blago baby, što si tako ljud? To je znak da biram dobar put. Dok ti smeta sjaj, znam da ne vidiš mi kraj. Kako idem, zato ne pitaj. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj mudoj besmislici pripadam. Sve crno, sve je bijelo, ali život nije siv. Sve dobro dok si zdrav i dok si živ. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj mudoj besmislici pripadam. Sve dobro dok si zdrav i dok si živ. Sve dobro dok si zdrav i dok si živ. Sve dobro dok si zdrav i dok si živ. Djevojčice, Katarinčice mijenjaju repertoar i treba im vjerovati, stvarno, život nije sin. E sada, mi smo krenuli sa Zagorjem, pa smo onda išli u Pokuplje, pa smo došli do Podravine i sad već lagano završavamo, znam da vam to nije drago, završavamo, idemo mi sada u Međimurje. Ovdje sam vidjeli dečke kak su lepo tamburaši i plesači, kak su lepo opremljeni. A znate zakaj? Zato jer su dobili, pisali projekte, ovo je godina projekata u gradu Đurđevcu, toliko projekata da su naši dečke doblegli sa svih tih mogućih strani, ne znam, 110 milijuna kuna, ne znam ko nam to valjda još rekli predsjednik gradskog vijeća, strašno su velike novce doblegli u naš grad, ali i naši kudovci, pa imaju nove rajtoze, imaju nove čižme, imaju nove kapute i svašta nešto novo imaju, jer su dobili novce iz tih projekata vezanih uz Ministarstvo kulture. Oni su već spremni tu i dolazi nam Međimurje. Dakle, tu piše da se u Čakovcu su zabave pripremali vatrogasci i članovi sportskih udruga, kad je to nekad bilo u Đurđevcu, vatrogasci i graničarovci. U selima su zabave bile neke malo češće, tam se to za uzmeni podelik, za prošćenja, za svakakve nekakve datume, pa ćemo mi sada vidjeti na Đurđevu u Vidovcu, uveče su se skupljali ljudi, plesalo se kolo, na Đurđevo na večerje. Ja sam sigurna da su članice našeg kluba i folklorašice spremne da nam pokažu jednu prekrasnu koreografiju iz Međimurja. Ja
Dakle, nešto najvrednije što možeš nekomu dati je slobodno vrijeme. Ovi mladi ljudi i njihovi voditelji svoje slobodno vrijeme između škole, nastave i radnih obaveza dali su za ovo što ste večeras vidjeli, ovu ljepotu. Dali su za vas i dali su za svoj grad, za njegov imendan i za njegovu ovu svečanost. Svojemu gradu za imendan, ali i za ove obljetnice, dakako. 200 godina od rođenja Petra Obradovića, 145 godina od toga kako se u Đurđevcu pjeva i pleše, 40 godina kako je obnovljen rad kuda Petar Obradović i 20 godina od rada Đurđevčica. Sigurna sam da je time jako zadovoljan njihov predsjednik, predsjednik kuda Petar Obradović, gospodin Đuro Popovčan. Dragi prijatelji folklora, roditelji ovih izvođača, cijenjeni gosti, gospodine saborski zastupniče, gospodine Željko Lasković, gospodine gradonačelniče, ja vam se svima zahvaljujem što ste došli večeras ovdje, što ste nas podržali. Nije malo ovo što se govori ove sve obljetnice, ja nemam puno što oko toga reći, no međutim, postoji puno znoja, puno rada, puno ljudi je prošlo kroz put Petar Obradović. Mi ne znamo sve podatke i društvo od njegovog osnutka, no međutim, zadnjih 40 godina većina nas se jako dobro sjeća. Tu su puno ljudi dali svoje obol. Većinom se oslanjamo na vlastiti kadar, vlastite ljude, no međutim, uvijek tražimo i pomoć stručnih ljudi koji su van naših ulica. Pa tako smo surađivali s pokojnim doktorom Ivančanom, koji je postavio i na pozornicu ovdje podravske svate koje večeras nismo izveli. No, međutim, ako ste primijetili, danas smo samo izveli dio našeg repertoara. Ovo je negdje 30% onoga što mi imamo. Plesno smo izveli većinom plesove sjevernog dijela Hrvatske. Znači, pokrivamo čitavu Hrvatsku, od Dalmacije, ne znam, dole Slavonije, da ne nabram sve i ove. Veliki trud je iza ovoga, puno znoja, puno proba, to treba cijeniti. Oni koji to nisu probali, ne znam što je to. Ovdje vas većina zna što je to. Puno je prošlo vas kroz ovdje, vidim djedove, bake, očeve, roditelje koji su ovdje u publici danas. Ja to cijenim, to cijene svi naši članovi, drago nam je da nas podržavate i nadam se da ćemo doživjeti, možda ne mi, ali naši novi potomci, nekih još 400 godina pre Radovića i ne znam koliko godina od Novina grada. Danas u Đurđevcu ima jako puno udruga, među njima i kut Petar Obradović. Prilikom obnovljenog grada bio je samo Petar Obradović, znači tamo 1978. godine. U društvu je bilo mnogo sekcija, mješoviti veliki pjevački zbor, dramska sekcija, recitatorska, književna, likovna. Danas toga više nema, mi smo se sveli na ovo što mi danas najbolje znamo i što umijemo. Prema tome, ja vam još jednom svima skupa čestitam, čestitam svima nama ove velike obljetnice. Hvala vam što ste došli. Hvala Đuro, tebi na uspješnom vođenju i na podršci koju daješ svim svojim članovima, a ja sam sigurna, jako sam sigurna da je i s večerašnjim nastupom, svom prezentacijom koju ovi mladi ljudi rade za naš grad, sigurna sam jako zadovoljan i predsjednik gradskog vijeća i saborski zastupnik, gospodin Željko Lasković, pa bi ga lijepo molila da dođe izraziti svoje zadovoljstvo. Dobro večer, dragi prijatelji, dakle, evo nema šta drugo nego kako vam žela, kaže, izraziti zadovoljstvo, ali dozvolite mi pod na početku, pod broj 1, da se zahvalim svim članovima Kulturno-umjetničkog društva na večerašnjem koncertu, na jednom prekrasnom poklonu za naš dan grada. Zatim želim se zahvaliti, odnosno čestitati na ovim krasnim obljetnicama o kojima je govorio predsjednik gospodin Popovčan. I sad dolazim u jedan dio gdje uvijek možete pogriješiti, a ja molim da mi se ne zamjeri. Dakle, ovom prilikom želim posebno se zahvaliti svima onima
koji su zadnjih 20 godina doprinijeli svojim radom da se održi ovo što mi danas imamo na pozornici, ovo što smo danas vidjeli. Dakle, želim posebno se zahvaliti gospodinu Lubovčanu i njegovoj supruzi, gospodinu Benku i njegovoj supruzi. To su dvije obitelji koje su zaista dale ono sve svoje slobodno vrijeme i entuzijazam da bi mi se čuvali ovo o čemu je rekao gradonačelnik, našu kulturnu baštinu. Pa ja molim, evo jedan je veliki pljesak. Isto tako kao što u životu svi imamo svoje dionice, onda moramo vidjeti tko dolazi iza nas, a ono što smo vidjeli danas od vrtića osnovne škole, da se ne moramo bojati, vidjeli smo da u vrtiću imamo opet Markovice, pa onda imamo u osnovnoj školi Rupčić, vidimo tu obitelj koja je jako prisutna u kulturno-umjetničkom društvu, imamo i našu Kristinu, Benko, Markovica kombinaciju, dakle ne moramo se zaista bojati da će i oni stopama svojih prethodnika doprinijeti da mi uspijemo zadržati i slaviti ove buduće obljetnice uz ovako kvalitetan i predan rad. Na kraju, gospodin Hrvatić je evocirao putnika Petra Preradovića, želim reći da je on isto pisan ili u bespućima izvan lijepe naše domovine, tada smo bili u nekim asocijacijama, danas smo samostalna država i mislim da ova situacija koju on opisuje, kako dolazi u tuđini, u neku čudnu kuću, danas se to dešava, nažalost, upravo nama u Republici Hrvatskoj. Mi kao da nismo svjesni da smo slobodni, da smo slobodni stvarati, raditi boljitak za nas, nego sve opet raseljavamo diljem Europe i svijeta. I ovakav jedan predani rad, rad s djecom, upoznavanje s tradicijom je svakako jedan pokazatelj put kako da se očuvamo, kako da se odupremo, jer nije zlato sve što sja i da u našim domovima i u našoj prekrasnoj Podravini nas ostane što više, radimo za boljitak svih nas, svako svoje djelanice i naročito za djecu i one koje ostaju za nas. Hvala i živite. Hvala gospodinu Rakoviću. Da bi nešto bilo dobro, nije dobro samo napraviti program. Treba imati ljude koji to znaju voditi, znači moderatore. Ja sam po svojim zahvalama nešto zaboravio, a to je gospođa Anđela Žanantolin. Ja i najljepše zahvaljujem, također želim Miloju Hrvatiću, kojemu se prodao povijesno kroz život i rad Petra Preradovića. Još jednom hvala vam velika za to što ste učinili večeras. Ili da bom žalosna, ja sam bila na osnivačkoj skupštini pre 40 godina obnoviteljskog rada, znam i tu neke koji su također bili i kako da sam kuma Đurđevčicama i pre 20 let, predugo to već traje, moram se maknuti od tuda. Hvala vam lijepo da nas podržavate, a moram reći, grad nisu kuće, grad nisu samo parkovi, grad nisu vrane koje nas ljute, grad nisu zgrade. Grad su ljudi. Ako želite da živimo u lijepom gradu, svi mu moramo doprinijeti. Ne moramo imati lijepe fasade, mada se evo naši dečki u čelništvu grada brinu i za fasade. Pitajmo se svaki dan što smo mi u taj svoj grad unijeli. Ova mladost koja nam je večeras pokazala u ljepotu, doista se ne mora to pitati, jer ona to djelatno čini. I mi idemo, evo, na imendane našeg grada također svaki dan učiniti nešto lijepo za svoj grad. Da nam bude lijepo, sigurno sam ste sretni ovih dana. Grad nam je prepun ljudi, ljudi nam dolaze. Moramo doista zahvaliti, imamo na čelu našeg grada pametne i vrijedne mlade ljude. Trebamo ih podržavati da nam i dalje u naš grad vuku svoju ljepotu, novce da bi dobivali tu ljepotu i trebamo ih podržavati. Meni ostaje jedino sad zahvaliti svim vama bakama i svim dedama
koji su došli tu i koji podržavaju svoje male. Zahvaljujem tatama i mamama koji također drže do svoje baštine, isto tako potiču da se ona uči i u vrtiću i u školi. Zahvaljujem svim ovim prekrasnim mladim ljudima i njihovim voditeljima, gradu Đurđevcu, njegovoj turističkoj zajednici koja nas također predstavlja na najljepši mogući način. A za večerašnji nastup svakako moramo zahvaliti još jednoj našoj novoj instituciji koja nam živi u komunalnim uslugama, u komunalijama. To je institucija Rasadnik koja nam je ovako lijepo opremila ovu dvoranu, ali kupujte u našem Rasadniku, imaju prekrasno cvijeće, vidjeli ste možda danas na ovom festivalu cvijeća i jako jeftino, prema tome ne moramo više cvijeće tražiti. Bilo bi nije, prekrasno su nam uredili grad i ono, ako ga nemate cvijeće, kupujte u našem Rasadniku. Evo, zahvaljujemo i pekari Derges iz Podravske Sesveta, kuračkoj radnji Josipe Sabrić, vinari Divjačko, svima, dakako vama, našem gradu, našim voditeljima. I ostaje mi na kraju samo reći, koj za kolo. Da, ajmo po slučaj čuti posljednu pjesmu. Još ne, neka rekla. Anđelo, odmorite, profesionalna deformacija ovoga učiteljice mi dozvoljava da sam ja za njih. Svako govonca poklopac, dobrovečer. Nisam planirala govoriti, ali isprintala sam tekst sa voditeljima, ja ću ih pročitati. Dakle, oni koji su pripremali večernjišnji program, Dubravka Markovica, Dijana Bolteković-Kalučec, Vrtić Maslača, osnovnu školu i dječju skupinu Kuda pripremile Monika Rupčić, evo dvije. Pjevački sastav Katarine Ivan Benko, tamborički sastav Tomislav Markovica, imetnički dio, sve ukupno Mama Lepost. Hvala, a sada može pozdraviti. Šestog i prvog sedmog.
program je prebogat jer slavimo 50 godina legend o Picokima i 10 godina kako Đurđevac ima titulu Evropske destinacije izvrsnosti. Thank you.